Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo, ja sam danas obećala mladog povjesničara, ali nažalost bio je spriječen, ali umjesto njega nekoga tko je odgojio generacije takvih mladih povjesničara. Srdačan pozdrav našem poštovanom profesoru doktoru Josipu Jurčeviću. Ja, pozdrav i vama i svim gledateljima televizije Laudato. Nemam ja ništa protiv ovo što ste me tako najavili. Evo, za početak, povjesničari i istraživači doista u posljednje vrijeme rade puno toga i to zahvaljujući, čak bih rekla, njihovoj volji, zahvaljujući njihovoj upornosti. Država, nažalost, institucije također, nažalost, kao i do sad, ne stoje puno iza njih. Pogotovo kad je u pitanju suvremena hrvatska povijest, kad je u pitanju drugi svjetski rat, komunistička ideologija, posljedice koje je ona ostavila po hrvatski narod. Kakva je ta generacija novih hrvatskih povjesničara koji zapravo nije lako, ja moram priznati? Pa evo, pitanje je složeno i zaslužilo bi jednu cijelu emisiju, pa bismo možda bolje mogli prepoznati što se zapravo događa sa hrvatskom historiografijom. Ona ima problem od samog početka moderne hrvatske historiografije, to je znači prije 150 godina, to znači završna desetljeća 19. stoljeća. Uvijek je bilo dramatično u Hrvatskoj, uvijek je hrvatsko pitanje imalo velikih problema i u Austro-Ugarskoj, prvoj Jugoslaviji, drugoj Jugoslaviji, pa i danas. I uvijek je politika imala svoje vrlo snažne zahtjeve. I nažalost, ako gledamo kontinuitet službene hrvatske historiografije, znači ono što sustav podupira, to znači praktično ono što politika financira, a onda i kadrira, onaj koji je poželjan i onda ga implementira u sustav kao nekakvu istinu. Dakle, neprekidno je bio taj pritisak političkih zahtjeva i redovito su istaknuti povjesničari, znači oni koji su služili režimu, a oni su bili najpoznatiji, oni su kontinuitet, oni su uvijek izdavali znanstvenu paradigmu, dakle služili su političkim ciljevima. Tako je to, dakle, protekli 150 godina, ali zabrinjavajuće što je to i danas tako, to znači 30 godina samostalne hrvatske države. Rekao bih da je ona hrvatska historiografija žešće izložena pritiscima nego što je bila, da ne idemo sad u ovu daljnju povijest, dakle, žešće izložena pritiscima nego što je bila, recimo, u drugoj polovici 80. godina. Tako da smo, ako gledamo cijelo komunističko razdoblje, imali smo neprekidno, dakle, čak unutar sustava povjesničara, bilo ovih koji se bave politikom ili književnošću još i više, kad se radi o tome, dakle, unutar sustava institucije su pružale otpor. Pa tako, recimo, kad se radi o nekim osjetljivim pitanjima, recimo pitanje ovo što se i sada u ovo vrijeme svake godine, dakle, vezano za Jasenovac i Bleiburg, svake godine, dakle, svjedočimo ponovno istoj dramatizaciji u Hrvatskoj s time da, rekao bih, istina tu najviše strada kako idemo dalje prema našem vremenu, umjesto da je obrnuto. Pa tu vrijedi podsjetiti da danas praktično u sustavu, to znači u medijskom prostoru, unutar političkih institucija, unutar znanstvenih institucija, oni takozvani promovirani povjesničari ili oni koji su poželjni režimu, jednostavno njih nema unutar institucija. A recimo u vrijeme komunizma, tamo početkom 60. godine, ali točnije 1962. godine, jedan od najjačih povjesničara u Hrvatskoj u svakom pogledu bio je akademik Vaso Bogdanov, koji je bio i profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, dakle, a usput i akademik. Osim toga, on je bio i etnički Srbin u Hrvatskoj i on je već sada vidio te deformacije koje se događaju i devijacije koje će imati teške posljedice i po budućnost. Tada, 62. godine, on je javno izjavio, i to je jedan časopis objavio, ali on je to rekao i na kongresu, jednu, rekao bih, veličanstvenu rečenicu koja govori o tome što se nama danas događa. On je vezano za problem žrtava Drugog svjetskog rata, to znači ono što mi danas zovemo jasenovački mit, istakao da je zapravo situacija na području Jugoslavije u historiografiji, a općenito u javnom životu, došla dotle da je zapravo samo jedan korak od toga da se svi Hrvati proglase ustašama. I on je to žestoko napao govoreći da je to kontrarevolucionarna, šovinistička, dakle, zločinačka, neobjektivna teza. Dakle, on je to tako vrlo teško kvalificirao. Očito je na temelju svog obrazovanja zapravo vidio kuda ide taj proces i na neki način do danas možemo pratiti taj proces. Ili nakon njega, to je našoj javnosti poznato da je Franjo Tuđman o toj temi pisao, dakle, o jasenovačkom mitu, da je pisao Bruno Bušić. Malo je poznato u hrvatskoj javnosti da je 1980. godine na Pravnom fakultetu pod mentorstvom
veoma uglednog profesora Hodimira Sirotkovića. Na toj temi magistrirao Dragomir Žojić, etnički Srbin u Hrvatskoj, koji je zapravo iznio dokumente koji danas više nema u hrvatskim pismohranama, gdje je evidentno da je jasenovački logor bio radni logor i da je na taj način funkcionirao, dakle da je imao i trgovački odjel itd. I to je on eksplicirao vrlo jasno. Ili da spomenemo uoči srbijanske oružane agresije, kada je jasenovački mit i uopće žrtve Drugog svjetskog rata su bila jedna glavna psihološka tema za zapravo pridobivanje za srbijansku agresivnost, njezino opravdavanje. Dakle, tada Milošević jaše zapravo na jasenovačkom mitu i mnogi znanstvenici u Srbiji su napisali brojne knjige, čak su neke reprintirane nakon 50 godina kako bi se stvorilo psihološko ozračje da bi se mogla pravdati agresija, a s druge strane ona je služila za nacionalnu homogenizaciju u Srbiji. Međutim, tada je akademik, isto tako Ljubo Boban, profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, inače je otišao u Partizane, čini mi se, sa 13-14 godina. Čak je tada bio u ideološko-političkoj komisiji Centralnog komiteta Komunističke partije Hrvatske. On se žestoko tada javno suprotstavljao jasenovačkom mitu, dakle 1987. 8. 9. I to je objavljeno u medijima. On je to čak kasnije objavio u knjigama. Danas, nažalost, u nekoj poziciji institucijske moći zapravo nemamo niti jednog povjesničara koji se na taj kvalitetan sustavan način suprotstavlja svim ovim neistinama kojima se zapravo ne želi promijeniti povijest jer se ona ne može promijeniti, prošlost se ne može promijeniti, nego se zapravo želi utjecati na budućnost, dakle želi se kriminalizirati i Hrvatski domovinski rat i samostalnu Hrvatsku državu sa svim teškim posljedicama, dakle dužničkog ropstva, političkog ropstva, dakle nesuverenosti koja se priprema hrvatskoj budućnosti. I to je ono što nas treba zabrinjavati jer zapravo sve što imamo, sve što jesmo, bilo kao pojedinci ili društvena grupa, zajednica nacionalna ili hrvatska država, to je povijest. Dakle, slika o nama je zapravo povijest, ali već početak ove emisije pripada povijest jer ga ne možemo promijeniti. A sadašnjost je, kako kažu filozofi, jedan beskonačno kratki trenutak. Prema tome, krivotvorenje prošlosti, pogotovo na ovaj način, zapravo čitavom perverzijom da se nekakvi grijesi po rasističkom ključu zapravo iz prošlosti, eventualni grijesi ili pravi grijesi ili manipulirani grijesi prenose na naraštaje koji zapravo nisu ni urođeni u vrijeme kad se to događalo. Zapravo to je jedna vrsta rasizma koja je usmjerena na to da se zapravo okupira ili da se blokira normalan razvoj hrvatske budućnosti. Evo tu negdje, dakle, to je podloga, evo. Ima još jedna stvar koja je vrlo zapravo uočljiva. Dakle, sami ste spomenuli s kraja 80. godina da je krenula mitomanija, ta sada već nama dobro poznata. Mene, na primjer, iznenadio podatak da je 88. cijela borba od 50 stranica bila posvećena upravo onom što opet danas rade Srbi, a to je da podsjećaju na to šta se događalo po njihovoj interpretaciji u Jasenovcu. Ali danas, nakon što imamo domovinski rat, nakon što, evo ja ću, ako treba svaki put u emisiji pokazivati, nakon što imamo gomilu zločina u vrijeme domovinskog rata za koje još nitko nije odgovarao. Dakle, umjesto da se poteže prema Srbiji pitanje ratnih odšteta, pitanje nestalih, pitanja razaranja Hrvatske, puno pitanja logora. Evo, umjesto toga mi imamo zapravo, kako bi to rekao kolega Ljubić, tri kolone prema Jasenovcu koje zapravo sude hrvatskom narodu. Pa zapravo, nažalost, sve ono što hrvatska javnost sluša o Jasenovcu od 60. godina, dakle do 1960. 61. godine, Jasenovac je u javnom životu unutar Hrvatske i komunističke Jugoslavije bio jedna potpuno javno nepoznata tema. Tada počinje zapravo izgradnja spomen područja Jasenovac, jedne institucije koja je proizvela jasenovački mit i zapravo sve što se može saznati u javnosti nakon toga je teška manipulacija, zloporaba, vrijeđanje žrtava Drugog svjetskog rata. Ona se manipulira prema političkim zahtjevima. Kad idemo kraju 80-ih, tada je jasenovački mit bio u žestokoj funkciji, što smo rekli, dakle, ove pripreme srbijanske oružane agresije. Zatim, nakon izvođenja srbijanske oružane agresije, taj jasenovački mit je služio zapravo za prikrivanje agresije, dakle, kako se to kažu sociolozi, promijeni fokus, dakle, da se usredotočimo na 41. 45. a da se ne bavimo zločinima svim mogućim. Dakle, sjetimo se samo Borova sela, uskoro je obljetnica, sjetimo se krvavog Plitvičkog Uskrsa, sjetimo se prije toga Pakraca, da ne govorimo Ovčari i svim kasnijim zločinima, pa poslije Srebrenica i tako dalje. Dakle, jasenovački mit je i tijekom izvođenja srbijanske oružane agresije, a to je od 90.
90. 17. kolovoza 90. do praktično kraja 99. do bombardiranja NATO-a. Dakle, Srbija je ratovala protiv Hrvatske, Slovenije, Bosne, Hercegovine i Kosova. Dakle, Jasenovački mit ili njegove izvedenice dakle, koriste se za prikrivanje srbijanske oružane agresije i njezino opravdavanje. Ono što nas najviše treba zabrinjavati u Hrvatskoj državi, dakle, i rekao bih, ne rade to Srbi, dakle, to radi država Srbija. Mnogi Srbi, uključujući znanstvenike, suprotstavljaju se tim tezama, međutim, to naravno ne dopire do Hrvatske. Čak ima jačeg odjeka taj govor u Srbiji. Primjerice, Sonja Biserko, čelna osoba Helsinškog odbora u Srbiji, objavila je bezbroj knjiga, odnosno ne bezbroj, dakle niz knjiga sa dokumentima gdje pokazuje upravo ovo, evo što ste i vi sada pokazali, dakle, i to je u velikoj nakladi, to možete naći na internetu, dakle, gdje iznimno znanstveno se govori o uzrocima, tijeku i posljedicama srbijanske oružane agresije. Prema tome, nas treba zabrinjavati što institucije u Hrvatskoj državi dakle, su u funkciji toga jasenovačkog mita za postizanje cijelog niza svojih partikularnih, stranačkih, osobnih, ideoloških ili nekakvih drugačijih interesa koji naravno služe svim okupatorskim interesima koji nastoje. Jel? Zapravo okupirati hrvatsku budućnost, dakle držati je u jednom zarobljeništu, s njome manipulirati, koristeći sve hrvatske i gospodarske prirodne resurse, a isto tako mijenjajući hrvatski identitet, jer naravno opterećujući hrvatsku sadašnjost i budućnost sa dalekom prošlošću koje se mogu sjećati možda još malobrojni, ali doslovno malobrojni, možda na prste jedne, dvije ruke, izbrojani ljudi, opterećivati ljude koji su rođeni nakon toga i koji su pobjedili, ili kad govorimo naraštajno, dakle naraštaj koji je pobjedio u Hrvatskom domovinskom ratu, koji je čist kao suza, ne zato što smo mi Hrvati genetski ili drugačije posebni, nego zato što jednostavno je bila takva situacija ili takav odnos snaga da Hrvatska da je htjela nije mogla oružano ništa, nego se branila dakle, duhom zajedništva, branila se ljudskim pravima, političkim sredstvima, jer jednostavno nije imala oružja, nije još bila ustrojena, bila na početku procesa ustrojavanja. Jeli, tek kasnije u osloboditeljskim operacijama moglo je se koristiti oružje jel, kad smo imali ustrojenu vojsku, kad je provedena mobilizacija, kad je bila uvježbana, da reintegriramo okupirana područja. Prema tome, Hrvatska je nužno 90. Bila žrtva jel, zbog toga što je bila potpuno razoružana, dakle čak i ono oružje teritorijalne obrane, a to je bilo približno 220.000 komada raznog lakšeg i težeg pješačkog oružja. Dakle, to je otuđeno Hrvatskoj i jednostavno Hrvatska je a i zbog toga cijeli Hrvatski domovinski rat, a naročito herojska godina 1991. Dakle, su jednostavno čisti kao suza jer zapravo Hrvatska se tada obranila ne oružjem, nego vrijednostima, zajedništvom, socijalnom solidarnošću. I to su temelji suvremene Hrvatske države i trebali bi biti vrijednostni temelji Hrvatske budućnosti. I sad netko sve skupa krivotvori, to znači ponovno se dakle, radikalizira jasenovački mit puno žešće nego krajem 80-ih godina, to je ono što nas treba zabrinjavati. I uopće se ne trebamo baviti Srbijom, jel? Četnicima u Srbiji. Mi se trebamo baviti Orijunom, Četnicima, dakle etničkim Hrvatima koji imaju moć u Hrvatskoj i koji onda jel, omogućuju etnobiznisenima poput Milorada Pupovca, jel? Koji je šef stranke, koji i to uvijek treba naglašavati, ja to volim ponavljati. Dakle, on je na čelu stranke koji je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić i on je danas na vlasti u Hrvatskoj. Dakle, ali nije on problem i njegov etnobiznismen, nego onaj tko ga drži jel, da bude na vlasti i ko omogućuje takvima jel, od kojih za mnoge postoji osnovana sumnja da su zapravo ratni zločinci, dok s druge strane primjerice Peđa Mišić i drugi etnički Srbi koji su branili Hrvatsku kao svoju domovinu, dakle u iznimno su teškom položaju, puno teži recimo, puno težem položaju kao branitelje nego što su etnički Hrvati koji su branili Hrvatsku. I to su zapravo teme kojima se mi trebamo baviti da bismo shvatili što nam se događa, dakle baviti se institucijama u Hrvatskoj koje zapravo su u funkciji i nacionalne i državne dezintegracije, koje predvode korupciju, zastupaju svoje osobne partikularne interese i na neki način doslovno ubijaju hrvatsku budućnost. E sad, kad pogledamo danas Hrvatski sabor, čak nije ni gospodin Pupovac problem, nego je problem to što tamo pokatkad kad slušamo zapravo čujemo riječi koje kao da se izgovaraju u 80-im godinama. Evo primjerice, prije nekoliko dana je bivši hrvatski predsjednik Josipović izjavio kako su fratri sa Širokog brijega bili, citiram, legitiman cilj voljnih djelovanja. Zar je moguće nakon svih ovih godina, nakon što je i on čak posjetio u vrijeme predizborne predsjedničke kampanje Široki brijeg i pohvalio tamo fratre, da se govori retorikom kakva je vladala u vrijeme komunističke Jugoslavije po kojima su fratri, zamislite, pucali
pucali sa crkvenih toranja i ne samo to, nego su čak i bili su valjda toliko, kako bih rekla, dovitljivi da su sjetili čak da su vrućim uljem zasipali dolje partizane u vrijeme takve neimaštine rata. Čak su im je to palo na pamet. Pa zapravo mislim da je apsurdno i zastrašujuće uopće govoriti o tome da su Franjevci bilo što loše činili, a kamoli da su sudjelovali na bilo kojoj strani u ratu, a kamoli da su na taj način nekakav oružan ili nekakav drugačiji fizički pružali otpor. Te činjenice su do detalja istražene, dakle i o tome ima dovoljno literature i hvala Bogu danas, barem zahvaljujući rubnim medijima, o tome se može saznati, dakle, na koji način je se dogodilo, dakle, ubojstvo, zastrašujuće ubojstvo, dakle, širokobrijeških Franjevaca, ali ne samo širokobrijeških Franjevaca, nego zapravo mnogobrojni zločini kad se radi o zločinima nad crkvom, a kad kažem crkvom, onda mislim i na crkvenu hijerarhiju, mislim na crkvenu imovinu, ili dakle crkvu kao instituciju, a isto tako i vjernike kao dio crkve. O tome, dakle, ima dovoljno informacija, no trebalo bi se vratiti Josi Ipoviću, dakle, on je, rekao bih, idealan lik preko kojeg se može vidjeti zapravo što se događa u hrvatskim institucijama. Dakle, zastrašujuće je da jedna takva osoba može postati predsjednik države. Ne samo dakle, da je na ovaj način govorio o širokome brijegu i zločinu koje je komunistička vojska počinila, nego je on na sličan način dakle, surađivao i sa srbijanskim veleposlanikom, blatio je Hrvatsku izvan Hrvatske, bio je prvi političar koji je posjetio zločinačku Republiku Srpsku itd. Dakle, on je imao jednu izrazito protuhrvatsku ulogu i zanimljivo je da je ostalo bez gotovo ikakvog javnog šireg odjeka, da ga je Hrvatsko nacionalno etičko sudište tada kad je bio na vrhuncu moći, kad je bio predsjednik, osudilo za etičku veleizdaju. S time da etičko sudište na čelu sa uvaženim profesorom Zvonimirom Šeparovićem, koji je bio i ministar u ključnom trenutku vanjskih poslova kada je Hrvatska izborila svoje priznanje. On je vjerojatno najpoznatiji rektor Hrvatskog sveučilišta koji je vratio rektorski lanac iz Rima. Da se ne nabrajam, dakle, on je bio predsjednik Svjetskog žrtvoslovnog društva, zatim dugo godina predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva. I cijeli niz 70-ak uglednih intelektualaca, sveučilišnih profesora, akademika, odvjetnika, novinara, čini to etičko sudište. Dakle, i oni su sa puno razloga donijeli i napisali etičku osudu za veleizdaju Josipovića. A kad bi DORH, jel, da imamo neovisno pravosuđe, vjerojatno bi mogao na temelju tih činjenica isto tako podići cijeli niz kaznenih prijava protiv Ive Josipovića, dakle bivšeg predsjednika Republike Hrvatske. Ali iz svega ovoga što sam rekao, dakle bitno je da shvatimo da Josipović nije nekakva usamljena slučajnost koju imamo u Hrvatskoj, nego dakle od 90. godine praktično, to se danas dade dokumentirati na temelju arhiva službe državne sigurnosti, da su događaji 90. godina bili vrlo temeljito pripremani u strukturi moći, a pogotovo u tajnoj policiji, dakle službi državne sigurnosti, da je već 83. osnovana komisija za uništavanje građe, gdje su uspjeli iskontrolirati situaciju. Ono što je izmaklo situaciji 90. godina, to znači i na pojedine istaknute državne dužnosti, i u sustav državni, znanstveni, uspjeli su, zahvaljujući tom interregnumu, zapravo možemo reći tako, doći cijeli niz čestitih ljudi. Međutim, nakon toga sustavno je provođena lustracija i danas zapravo u instituciji, kad se radi, evo da se vratimo na historiografiju, ali nije to ustavni slučaj, nego u svim institucijama, dakle, provedena je vrlo temeljita lustracija, da su svi čestiti ljudi koji su pokazali svoju vrhunsku socijalnu vrijednost, stručnost, domoljublje, dakle sve kvalitete koje bi se uvažavale u svim društvima i državama osim u Hrvatskoj, dakle oni su bili vrlo temeljito lustrirani. Sjetimo se samo 5000 policajaca koji su godinama prosvjedovali na Trgu bana Jelačića. Da ne govorim da su gotovo svi ratni hrvatski zapovjednici koji su iznijeli Domovinski rat, dakle, eliminirani, najprije već 97. izvučeni na školovanje, nikad vraćeni. Tako, to je jedan proces koji možemo pratiti od 90. koji se događao prikriveno zbog dramatičnosti događanja i zbog toga što je i na vrhu države bilo istaknutih ljudi koji su htjeli zapravo ovo što i govorimo i što bi bilo sasvim razumno, dakle da Hrvatski domovinski rat bude temelj hrvatske budućnosti. Međutim, sve to
kako bih rekao, lustrirano, a možemo možda opet na simboličkoj razini vidjeti dakle, da je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman već 1994. unutar tih institucija kojima je on navodno bio gospodar, a zapravo nije bio gospodar, da su ga unutar tih institucija proglasili šefom udruženog zločinačkog pothvata koji je kasnije kapitalizirao Haag i sve ovo što danas gledamo, ali možemo gledati na tragu toga da se kriminaliziraju čelne državne institucije. Pa tu valja podsjetiti, jel, kad smo već i na Haagu kao jednom središtu za okupaciju budućnosti, ne samo Hrvatske, nego Bosne i Hercegovine i zapravo cijelog ovog prostora jugoistočne Europe. Dakle, to je politički sud. Ja sam tamo bio vještak i rekao bih, obranio sam i tu tezu da je to politički sud. Ja sam o tome puno članaka napisao. Evo, samo da našim gledateljima da znaju o čem je reč. Znači, govorimo sad o Dariju Kordiću i jednoj nevjerojatnoj mržnji koja se pokazala. To sam htio reći možda prije toga, dakle, da su gotovo sve optužnice u Haagu, dakle, uključujući i šestoricu Hrvata iz BiH, što je, rekao bih, najstrašnija presuda u svakom pogledu i za hrvatsku budućnost. Dakle, tamo ne piše da su šestorica na čelu udruženog, nego piše da su zapravo na čelu udruženog zločinačkog pothvata pokojni Franjo Tuđman, pokojni Gojko Šušak, pokojni Janko Bobetko i onda da su oni vodili navodni udruženi zločinački pothvat, a onda i šestorica Hrvata, pa i Dario Kordić u svojoj optužnici i svi drugi, odnosno gotovo svi drugi koji su suđeni u Haagu, dakle, tretiraju se kao pripadnike udruženog zločinačkog pothvata. Možda se u Hrvatskoj zaboravlja što to znači. To znači da netko je mogao biti osuđen za ratni zločin, a da pojma nema da se nešto dogodilo, nego samo zbog toga što je bio na određenom mjestu u državnom ustroju i to ne na najvišim mjestima, nego u tim optužnicama piše nabrajaju se hrvatske državne institucije, hrvatska vojska, policija, službe, čak se nabraja i HDZ i onda za svaki slučaj se navodi i mnogi drugi znani i neznani. To znači praktično neko ko je bio na najnižoj, recimo, portiru nekoj državnoj instituciji, može ga se optužiti za ratni zločin s kojim on nema nikakve veze, dakle nikakvog fizičkog dodira, niti ikakvog saznanja, ali samo zbog toga što je, jer dio toga takozvanog udruženog zločinačkog pothvata, može ga se proglasiti ratnim zločincem. Evo, to je dakle podloga koju stalno treba podsjećati i koja je već danas zaživjela u hrvatskoj javnosti zapravo. Ako danas gledamo naraštaj, ako ne medijima, dakle cijelom sustavu obrazovanja, pogledajte dakle, Ministarstvo kulture, pogledajte filmove koje financiramo neprekidno sa 70-80 milijuna godišnje. Naravno, jedan od radikalnijih slučajeva je 15 minuta masakra u Dvoru, Kriz de Švis. Međutim, svi filmovi, rekao, čast iznimkama, ali velika većina filmova koja se financira iz državnog proračuna, zapravo su više ili manje protuhrvatski, bilo na banalizirajući ili nekakav drugačiji obezvrjeđujući način. S time da ju tome što možemo zvati hrvatska filmska industrija, da se filtriraju i poželjni su kao i drugdje u sustavu kulture, obrazovanja, medija, političkom životu. Dakle, radi se o cjelovitoj okupaciji ili blokadi hrvatskih institucija. Ne radi se samo o historiografiji, ne radi se samo o kulturi, nego dakle, to je jedan cijeli sustav. Da bi mogao tako krivotvoreno funkcionirati, on mora zapravo poprimati sve totalitarnije, sve obuhvatnije oblike, jer ipak većina građana u Hrvatskoj nevezano na etničku pripadnost, vjersku ili drugačiju nekakvu stratifikacijsku oznaku. Dakle, većina naravno želi Hrvatsku na temeljima vrijednosti koje su iskazane u Hrvatskom domovinskom ratu. Sad se možemo vratiti, htjeli ste ovaj podari u Kordiću. Kad ste taj Kriz de Švis spomenuo, meni je recimo žao, evo sad je otkriveni podatak da je Hrvoje Klasnić jedan od onih koji je kao savjetovao redateljicu filma. Meni je primjerice žao, zašto primjerice mene, ne samo mene, nego moje kolege koje su u vrijeme Domovinskog rata bile zapravo u Osijeku, bile na istočnim slavonskim bojišnicama, bile u Laslovu. Zašto nisu nas pitali što se događalo? Mi bismo vrlo rado svojim savjetima pomogli našim kolegama da taj film bude upravo onakav kakav je bio, a ne stalno isti ljudi koji stalno krivotvore na isti način koji je, nažalost, već viđeno 45. godine nadalje, stalno u krug. Pa ne samo, dakle, sad smo iznijeli nekakve značajke. Međutim, kad smo ušli u ne samo hrvatsku filmsku produkciju, koja je, i većina ovih filmova se provodi u takozvanim koprodukcijama, gdje u pozadini uvijek nađete Savu Štrbca ili nekakve slične likove. Tako kad smo već na ovih 15 minuta masakru u Dvoru, valja vidite, tamo glavni svjedok jest srbijanski general, ratni zločinac, koji, dakle, ratni zločinac Mile Novaković.
On, dakle, u tom filmu, jel, da bi filmski bilo uvjerljivije, dakle, djevojčica, vjerojatno njegova uluka, sjedimo na koljenu i on optužuje, jel, hrvatsku vojsku za zločinsko i hrvatska, zastrašujući zločinsko i hrvatska vojska, nema nikakve veze. Jel, simbol toga u institucijskom smislu jest Hrvoje Hribar, jel, koji je na neki način pod pritiskom braniteljskih udruga i na tome smo dvije godine javno muku mučili, jel, on je na koncu smijenjen, međutim sada ponovno je se javio na natječaj za ravnatelja HAVC-a valjda da bi nastavio taj isti posao. Dakle, problem je u cjelini hrvatskih institucija, uključujući ono što je najvažnije, dakle, u Hrvatskoj je partitokracija. Dakle, još uvijek praktično nije zaživjela demokracija, niti evropska pravna stečevina, koju smo više manje implementirali formalno u naš zakonodavno pravni sustav. Međutim, to jednostavno ne funkcionira i kad se uhvatite bilo kojih slučaja ili vezano ovo što smo govorili, dakle, za ratne zločine, ili kad se uhvatite nekog slučaja kad se radi o kriminalu, Agrokoru i tako dalje, recimo Agrokor, jel, koji je vjerojatno jedna od najvećih pljački uopće u jugoistočnoj Europi u proteklih stotinjak godina i da je to protivno europskoj pravnoj stečevini, da je protuustavno, da je protuzakonito. O tome su se očitovali najugladniji sveučilišni profesori koji se bave tim područjem. Profesorica Garašić, profesor Miloš, ne znam, da je to katastrofa za makroekonomski, za hrvatsku budućnost, to je izjavila doktorica Vizek, dakle, koja je ravnateljica Ekonomskog instituta. Dakle, izrečeno je opće formalno pravno i nekakvo, ajmo reći, gospodarsko politekonomsko mišljenje što to znači za Hrvatsku, dakle, da je to najteži, najcrnji kriminal protivan, dakle, i Ustavu, zakonu, europskoj pravnoj stečevini, međutim, sve to leglo i tako dalje. Tako da se radi, dakle, o cjelovitom sustavu, to je najbitnije shvatiti i da se to neće samo od sebe promijeniti. Dakle, ne treba očekivati milost od tih korupcijsko-pljačkaških, kriminalnih, asocijalnih, anacionalnih skupina, nego zapravo moramo shvatiti da smo 1991. i zato je to ta veličanstvena godina potpuno neočekivano obranili slobodu, a ta sloboda znači odgovornost. A ako ne koristimo slobodu, onda smo neodgovorni. Dakle, u našim je rukama da demokratskim putem u naše institucije, jel, u seriji izbora koje idu u Hrvatskoj, dovedemo ljude koji su dokazali svojim djelima da su zaista i socijalno odgovorni, da su stručni, da su moralni. Dakle, na temelju tih dijela. I stara biblijska kaže, jel, po dijelima ih prosuđujte. To su kasnije Latini uzeli, jel, facta, facta, non verbis, dakle, dijela, dijela, a ne riječi. Međutim, u Hrvatskoj je kontrolirajući javni govor, to znači politički govor, medijski govor, kulturu, obrazovanje. Dakle, u Hrvatskoj je posebno zaštićena. Naravno da je to jedan globalistički, liberalistički, da ne ulazimo sad u neke druge emisije koje ćete možda o tome imati. Ali sve je to poznato i meni kao predavaču suvremene povijesti, te teme ja se ponavljaju. Ja te teme predajem, dakle, na, kad govorimo o europskim integracijama, globalizacijama, dakle, o svjetskoj povijesti, ja nju predajem preko 20 godina na sveučilištu. Dakle, te teme su mi apsolutno poznate što se događa u svijetu, dakle, da je globalizam pored pozitivnih stvari u globalizaciji kao procesu, globalizacija je zapravo jedan pozitivistički, neutralan pojam, ali globalizam je taj pojam koji zapravo označuje jednu novu vrstu totalitarizma koji je moguć zahvaljujući nevjerojatnim eksplozijama razvoja tehnoloških, komunikacijskih i drugih sredstava, tako da bi nekadašnji stari totalitarci, Hitler, Stalin, dakle, da ne govorimo one još starije, ili Tito, poželjeli, jel, da žive u današnjem vremenu, jer bi im bilo puno lakše ostvariti njihove, jel, totalitarne ideale. Taj model možemo vidjeti do radikalizma ili ekstrema razvijen u Hrvatskoj. Cijeli svijet je pod tim udarom, međutim, svuda ćete naći i u hrvatskom okruženju, Mađarskoj, Srbiji, naćete zaštitne institucijske mehanizme kojih u Hrvatskoj nema. Dakle, nemate u instituciji. Možda je dobro otvoriti temu, dakle, u Matici Hrvatskoj, koja je, dakle, najstarija hrvatska institucija koja je iznijela dakle, toliko bitaka, uključujući i Hrvatsko proljeće kad se glava gubila zbog toga. Dakle, ona se o ničem ne očituje već 20 godina i sada se vodi tamo jedan žestoki sukob. U pozadini svega toga jest korupcija, jel, da su čelne osobe koje su se pokrivali sa sudjelovanjem u Hrvatskom proljeću, dakle, pljačkale, jel, Maticu Hrvatsku, a time su bili ucijenjeni zapravo da Matica Hrvatska ne reagira na sve ove katastrofe koje se događaju u Hrvatskoj. To navodim zbog toga što je, dakle, ne samo državne institucije, dakle, i javne institucije, nego čak jedna takva kulturološka, intelektualistička institucija je pacificirana, jel, i sada možemo pratiti bitku, možemo tako reći,
puno čestitih članova Matice Hrvatske kojima i to dozlogrdilo, koji su iz nekih razloga psiholoških, emotivnih, prema određenim ljudima i tako dalje, to tolerirali. Niz ljudi je izbačen iz Matice Hrvatske, uključujući jednog iznimno čestitog akademika koji je desetljećima ikona hrvatske kulture, a to je akademik Dubravko Jelčić. O tome se pisalo u medijima tamo i 2012. i 2008. Međutim, sve to na neki način nije probilo u širu javnost, jer je Maticu Hrvatsku kao iznimno, iznimno važnu instituciju u hrvatskoj povijesti, a time i u hrvatskoj sadašnjosti, u socijalnoj svijesti u Hrvatskoj, trebalo pacificirati, pa se čak i ona pacificirala. Dakle, prema tome, kad vi gledamo Maticu Hrvatsku, onda možemo tek misliti što se događa u ovim drugim institucijama. Evo, ja vama zahvaljujem što ste me pozvali u ovu emisiju da malo zapravo rasvijetlimo koliko se to može. Dakle, da nije problem u historiografiji ili samo u historiografiji, nego se radi zapravo o cjelovitom sustavu gdje su naše institucije, dakle, do apsolutnih razmjera, rekao bih, ekstremno, ekstremno okupirane, da je cijeli sustav blokiran, jel tako da korupcijska hobotnica, kako se to popularno kaže, može iskontrolirati sve vrste kriminala koji upropaštava Hrvatsku. Od ovoga idejno-kulturološko-identitetskoga do ovoga golog kriminala pustošenja hrvatskih gospodarskih brodogradilišta, strahote evo, koje se tamo i preusmjeravanje zapravo možda, recimo, krivca. Evo, isto tako da vidite mediji, dakle, ne bi to govorio u ovoj emisiji da nisam, inače ne volim govoriti prije nego nekakve slučajeve proučen, dakle, razvikani Rimac, jel, kao uspješni mladić i tako dalje, koji je do nevjerojatnih razmjera ikona, jel, hrvatske nekakve industrijske, tehnološke budućnosti. Dakle, radi se o golemoj prijevari gdje se crpe golemi novci, jel, i sve je zapravo jedan veliki blef. I to sada u pozadini možete čitati na više od 100 stranica elaboracije, jel, gdje se zamračuje golem novac u Hrvatskoj, izvan Hrvatske, jel, ide samo priča, zapravo iza toga ne stoji ništa. Dakle, evo, i to je, ja gledam, vidim da me gledate začuđujući, jer ja sam vjerovao, čitajući to rubno, jel, budući mediji na taj način djeluju, ne možete sve pratiti. Međutim, onda mi je poslan, dakle, jedan cijeli elaborat, rekao bih, sa svim vrstama izvora, provjera, dakle, argumenata, jel, dakle, da se radi jednoj golemoj prijevari gdje se zapravo zamračuje naš zajednički novac. I povezan je sa cijelim nizom drugih kriminalnih djelatnosti koje se događaju, jel, oko njega i preko njega. On je samo jedna špica, jel, da zamagli čak i tu hrvatsku stvarnost. Dakle, dotle ide krivotvorenje, jel, svih vrsta da bi se upropastila, opljačkala i držala pod okupacijom hrvatska budućnost. Naša je zadaća, jel, evo, i zato ovako govorim o ovoj emisiji, jer rijetke su prigode kad u hrvatskom javnom životu možete progovoriti, dakle, ovim dubljim temeljima sveobuhvatnosti, jer sve emisije su brze, jel, morate davati kratke odgovore i onda to nekad može izgledati neutemeljeno. Tako da zaista mi imamo golem, specifičan institucijski problem. Dakle, cijeli svijet je pod nekim pritiskom globalizacije, jel, nekakve svjetske vlade, svjetskih interesa koji nastoje gospodariti cijelim svijetom. Dakle, to nije nikakva teorija zavjere, to je teorija interesa. Međutim, jel, u svim državama, da ne govorimo o ovim moćnima, imate institucije koje time, imate suverenističke doslovno institucije koje štite, jel, na svim razinama, kulturno, identitetskoj, političkoj, medijskoj i tako dalje, organizirano se s tome suprotstavljaju i štite matične, jel, interese svoga društva. Toga u Hrvatskoj nemate, jel, čak ni, evo, Maticu Hrvatsku sam spomenuo, koja zapravo u ovoj drami koju živi Hrvatska proteklih desetljeća, pogotovo 2000. kad je to dobilo sve ubrzanje, ali nije 2000. početak, nego to možemo pratiti taj proces i od 90. nadalje, ali on se razbuktao nakon 90. godine, a simbol su Mesić, Josipović, da dalje ne nabrajam likove koji su bili na vrhuncu moći, Sanader, dakle, ne, to nije vezano sa strankama, dakle, ta korupcijska hobotnica zapravo čuva tu lažnu promjenu, jer doće ljevi pa će i smijeniti desni, a zapravo nastavljaju jednako taj posao. Dakle, naša zadaća je to na demokratski, civilizirani, izborni način promijeniti, zahvaljujući slobodu koju su nam darovali hrvatski branitelji i Božja pomoć, jel, i vrijednosti, jel, na kojima je to herojstvo 91. počivao. E, upravo sam to htjela reći, da su već, dakle, s kraja 80-ih računali na sve, iskombinirali sve, iskonstruirali sve, osim nečega što je poslije bivši premijer Milanović nazvao slučajnom državom. Dakle, na sve su računali osim na hrabrost i na pobjedu hrvatskih branitelja, zahvaljujući kojima ili zahvaljujući kojoj, odnosi se na hrabrost, imamo danas hrvatsku državu i zapravo to su temelji
koji su čvrsti i koji nam zapravo govore da imamo još puno posla jer imamo temelje, a nemamo gore građevinu. Dakle, puno posla trebamo odraditi koje nismo stigli 90. godina upravo zbog rata i zbog krvi koje su hrvatski branitelji dali kao zalog za našu hrvatsku državu, od koje nikad ni u jednom trenutku nikad ne smijemo odustati. Evo, potpuno si se upravo i to je, uvijek treba te temelje isticati i činjenica danas je ono, obična znanstvena, rekao bi, činjenica koju možda nismo tada prepoznavali, ali danas brojni izvori sasvim utemeljeno govore da tada 90. godine sve procjene, dakle, ne samo srbijanske, nego da, zapravo sve svjetske, sigurnosne, vojne procjene su govorile da Hrvatska nema nikakvih izgleda obraniti. S obzirom da zaista je rijetka prigoda u povijesti da jedna strana, to je u ovom slučaju bila Hrvatska, dakle, praktično nema ništa od oružja, dakle, nema nikakvu organizaciju jer je počela proces državnog ustrojavanja, ne može izvršiti mobilizaciju, nema ništa uvježbano u smislu vojske itd. itd. A s druge strane, sve oružje praktično je bilo na srbijanskoj agresorskoj strani, s time da je i cijeli svijet podupirao opstanak te Jugoslavije, da je Milošević dobio zeleno svjetlo, uključujući na onoj skandaloznoj Bude Lončarovoj, velikom zaslugom i njega, dakle, embargo koji on sad čak danas uspjeva preko medija plasirati kao svoju veliku zaslugu jer time itd. itd. Dakle, tada Hrvatska zaista realno gledajući po tim materijalno, vojno, sigurnosnim procjenama nije imala nikakvih izgleda. Još svi ovi politički tereti da niko ne želi razdruženu Jugoslaviju. Međutim, Hrvatska se obranila i danas kad govorimo o tome, dakle, zaista taj, kako bi se reklo, moralni, odnosno vrijednosni čimbenik je bio ključni za obranu Hrvatske. Ali profesore, moram ovdje intervenirati. Dakle, da, taj posao, ovo što ste rekli, evo, pa ga ja želim naglasiti, pa ćete onda, kako imamo nešto vremena. Dakle, tada smo obavili, rekli bismo, 95% posla, dakle, stekli prvi put u povijesti slobodu da svi odlučujemo o tome kakva će biti Hrvatska. To sve tada nismo prepoznavali i zapravo danas je potpuno bezopasno zapravo izvršiti svoju građansku dužnost, prepoznati ko zaslužuje povjerenje od najmanje općine, najniže dužnosti do najviših dužnosti u državi, da svuda kao u uljuđenom svijetu, pa i u afričkim državama, dakle, ipak većina koja dolazi ima nekakve zasluge, zahvaljujući svojim dijelima dotadašnjim, nikako ne mahanjem zastavicama i busanjem u nekakva lažna hrvatska prsa. Ali ono što sam htjela reći za 91. godinu, 91. godina je doista bila teška. Puno je hrvatskih branitelja, puno civila, puno djece, puno domova je razoreno. Ali nikad, evo ja sam bila na istočno-slavonskoj bojišnici, bila sam u Osijeku, bila sam zapravo u svim tim okolnim bojišnicama. Nikad, ni u najtežim trenucima, ni u jednom trenutku, nikad, ni ja, ni bilo tko oko mene nije posumnjao da neće završetak rata biti upravo onakav kakav je bio, da će zapravo Hrvatska vratiti svoj teritorij. To je bio jedan, evo, ja sam obišao sva bojišta u Hrvatskoj i u Bosni. Jeste li nekad negdje neku sumnju, dakle, vidjeli, primijetili? I vidio sam taj, rekao bih, veličanstveni, da ga nisam vidio, ne bih vjerovao, mislio bi da je to nekakva promidžbena karikatura ili nešto, hiperbola i tako dalje. Međutim, zaista sam ga vidio i to je osjećaj koji čovjek, evo, ja ga i dalje, mislim, svi moji prijatelji, kad pričamo o tome, dakle, to živi, živi u nama kao nešto nevjerovatno što smo doživjeli. Te 91. godine, dakle, na svim bojištima i nekakve situacije, to se da danas i argumentirati, nekakve, ajmo reći, čudne situacije. Tada, recimo, 91. godine, ministarstvo obrane, recimo, i ministar Gojko Šušak, od njega se dolazilo izravno sa bojišta, nepoznati ljudi, dakle, naoružani do zuba sa bombama, kalašnikovima i tako dalje. Nikakve kontrole ili nadzora nije bilo, dakle, ko ulazi, kako ulazi i tako dalje. Isto tako mogli ste jednostavno da ste htjeli ubiti Franju Tuđmana i tako dalje, dakle, imao je nekakvo osiguranje oko sebe. Dakle, taj zanos, veličanstveni zanos je bio takav i ja se ne sjećam ni jednog ekscesa u tome smislu. Dakle, kad se radi o obrani Hrvatske, kad se radi zaista o bojišnici, pustimo sad pozadinu i onu Minhen bojnu itd. te deformacije, devijacije, lažno predstavljanje, ali kad se radi o zaista pravim herojima, a to herojstvo je bilo masovno, dakle, običnih hrvatskih ljudi koji su postali heroji, ja sam upravo zbog toga prije par godina objavio ta svjedočanstva, gdje sam odabrao tog mnogobrojnog herosta, jedan uzorak, rekao bih, dakle, ljude raznih dobi, raznih zanimanja iz raznih dijelova Hrvatske, jednu ženu, dakle, u njih 19, jednog povratnika iz iseljeništva, jednog stranca koji predstavlja 650 ljudi, za sada evidentiranih, koji su došli braniti Hrvatsku. Dakle, to je bilo jedno veličanstveno herojsko doba s punim pravom. Ja sam taj termin herojski, kažu, zašto ne junački, zato što je herojsko doba kao
kao nekakav društveni pozitivni mit, ali sa puno argumenata i cijela kozmogonija i filozofija čak na tome počiva, dakle, u staroj Grčkoj. Oni su imali herojsko doba gdje opisuju, dakle, isto da je tada u staroj Grčkoj, dakle, nepravda, nemoral, teškoće svih vrsta u kakvima je bila i Hrvatska, ali tada se pojavljuju heroji koji su dobili status polubogova, neki čak i bogova, jer dolaze i spašavaju svijet. Otprilike, ako postoji nekakva paralela, vrijednostna, onda je sigurno to herojsko-grčko doba kako je opisano i sačuvano u grčkim legendama, mitovima, kozmogonijama, teogonijama itd. Dakle, bi se moglo primijeniti na ono što smo doživljavali u Hrvatskoj. Još je to, dakle, bio kraj 20. stoljeća gdje je moć oružja bila daleko, daleko veća nego što je bila tada prije nekoliko tisuća godina. Tako da zaista taj temelj je toliko zdrav da sve ovo razaralačko, to znamo često pričati onako u kontrapunktovima, pa kažemo, obzirom šta se događa Hrvatskoj danas, koliko zla se sručuje na nju čitavo vrijeme od 90. nadalje, a kako idemo dalje sve više, međutim Hrvatska još uvijek opstaje, dakle još uvijek ta državnost nije upitna, još uvijek je to lako riješiti samo ako u institucije dovedemo čestite ljude koji su, dakle, stručne, čestite, moralne, koji su to dokazali svojim djelima. A to je zahvaljujući zapravo upravo ovoj vrijednosnoj snazi, toj vrijednosnoj podlozi. 300.000 ljudi, mladih, je najmanje pobjeglo iz Hrvatske, međutim Hrvatska još uvijek ima sjajnu budućnost, dakle ima još uvijek golema, golema bogatstva, komparativne prednosti itd. I ako dođe čestita vlast u Hrvatskoj na svim razinama, dakle, to je onda vrlo jednostavno i lako materijalno kapitalizirati i imati zbrinuto društvo, dakle, neću govoriti bogato, ali socijalno sigurno zbrinuto društvo, dakle, gdje neće biti gladi, kopanja po kantama za smeće, gdje neće biti odlazaka i bjegova iz Hrvatske zbog toga što sve poruke koje se emitiraju iz državnih i društvenih institucija su negativne i zapravo tjeraju hrvatsku mladost iz Hrvatske, što je tragedija i za njih osobno, jer nigdje ne može biti ljepše njima nego u Hrvatskoj koja zapravo pripada njima, a pogotovo onima koji su branili Hrvatsku i njihovim potomcima. Sad moramo među njima spomenuti oni bez kojih ne bi završetak rata bio takav kakav jest, a to je hrvatska emigracija. Napose hrvatska politička emigracija, dakle političke emigranti koji su se na svu sreću vratili velikom dijelu nazad u Hrvatsku, ali nažalost neki ne zadugo zato što su očito smetali, a to su upravo oni koji bi danas možda stršali iznad nas i koji bi bili naši svetionici, da nisu pojedini od njih na neki čudan način zapravo su im ugašeni životi. Zapravo su praktički ubijeni. Jedna od mojih središnjih istraživačkih tema je hrvatsko iseljeništvo. O tome sam napisao dosta znanstvenih članaka, sudjelovao na simpozijima. Ne znam više koliko puta sam bio od Australije, Sjeverne Amerike, dakle SAD-a, Kanade, svih europskih država. Tamo gdje ih ima najviše ili gdje nas ima. U posjetama hrvatskim iseljenicima. I dakle, istraživački sam vrlo dobro upoznat s time i ne koristim nikada izraz koji je inače znanstveno legitiman, potpuno emigracija, jer taj termin je dobio cijeli niz negativnih konotacija u vrijeme Jugoslavije, prenio se ovdje, tako da ja uvijek koristim i molim sve svoje kolege znanstvenika da koriste izraz iseljeništvo. Evo, ispričavam se, naši iseljenici. Jer još uvijek je, dakle, negdje u podsvijesti ostala ta negativna stigma da su hrvatski iseljenici, dakle, teroristi, da su hrvatski iseljenici zapravo neuspješni ljudi, dakle, to su bile etikete kojima je komunistički režim, dakle, imao je totalitarnu mogućnost da to plasira, dakle, da bi razdvojio, jeli, da bi što više, što je moguće podijelio ili nastojao podijeliti hrvatsko društvo u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini sa hrvatskim iseljeništvom koje je živilo u slobodnom svijetu, bilo iznimno bogato, dakle, i bilo nevjerovatno, doslovno koristit ću tu riječ, zaljubljeno u Hrvatskoj. To, ako ne odete među iseljenike, ne možete vidjeti, dakle, u Hrvatskoj na neki način, budući živimo u Hrvatskoj, to ne dolazi u kontaktu do izražaja. Međutim, u ovo vrijeme, dakle, lani kad sam bio u jesen ponovno u Australiji, dakle, osjetite kod mlađeg naraštaja koji je rođen u Australiji, dakle, jednu doslovno zaljubljenost u Hrvatsku, dakle, jedno romantičarstvo koje ne možete susresti u Hrvatskoj. Kad se radi o hrvatskom iseljeništvu u 45. nadalje, da ne idem opet, dakle, u kraj 19. stoljeća, kad je iseljeništvo neprekidno od zadnjih, zapravo možemo statistički drugačije vrlo kvalitetno pratiti, zahvaljujem statistikama Austro-Ugarske od 1880. godina, dakle, odlaske iz Hrvatske ima puno pisama, ima puno objavljenih župnih pisama, puno dokumenata. Neprekidno možemo vidjeti da je to iseljeništvo hrvatsko bilo duboko, duboko vezano za Hrvatsku i sanjalo o tome povratku. Dakle, bili su prognani prvenstveno političkim razlozima koji su u Hrvatskoj proizvodili i to da se ne može preživjeti u Hrvatskoj ekonomski. Tako da mnogi ljudi su i tada i danas
misle da odlaze zbog toga iz ekonomske prinude, međutim odlaze zapravo iz političkih razloga, jer politika koja, odnosno upravljanje Hrvatskom je tako katastrofalno, da vrlo selektivno, dakle, određuje ko će to iseljavati, zapošljavanjem i svim ostalim nepotističkim stvarima na koje su mladi ljudi najviše ogorčeni. Ali da se vratim na ovo, dakle, od 45. do 90. kad u Hrvatskoj je slovo H gotovo simbolički rečeno bilo zabranjeno, a bilo kako hrvatstvo je, dakle, bilo proskribirano na kulturološkoj, jezičnoj, a pogotovo političkoj razini, jel, spomenuti Hrvatsku ili spomenuti nekakvu hrvatsku državnost, to je bio krimen, jel, neprijateljsko djelo, kažnjivo i po zakonu. Tada, 45 godina, hrvatsko iseljeništvo njeguje, jel, hrvatsku državotvornu ideju, gdje imate cijeli niz knjiga, članaka i cijeli život u hrvatskom iseljeništvu, u mnogim zajednicama, jel, a hrvatske katoličke misije bile su zapravo temelj svih tih zajedništva športskih, političkih, društvenih, folklornih koji su se oko njih okupljale. Dakle, sav njihov fokus izdavački i svaki drugačiji, pa čak i financijski, bio je usmjeren na promjenu stanja u Hrvatskoj. Tako da jedna od stvari koja je jedna od velikih nepravdi koje su prešućene, dakle, za uspostavu demokracije u Hrvatskoj i pobjedu Hrvatske demokratske zajednice na prvim izborima, materijalno, lobistički i na druge načine, ali materijalno je vrlo bitno, jel, u samoj kampanji, dakle, zaslužno je hrvatsko iseljeništvo. Kad se radi o Hrvatskom domovinskom ratu, dakle, od novčane, humanitarne, lobističke i dragovoljačke pomoći, jel, koja je došla, dakle, u Hrvatsku, tako da je cijeli niz ili mnogobrojni hrvatski iseljenici su dolazili i fizički braniti Hrvatsku. Danas spominjem, jel, cijeli niz generala, jel, na čelu sa veličanstvenim generalom, a nažalost danas isto prešućenim generalom Antom Rosom, jel, pa zatim dovoljno javno poznatim Antom Gotovinom, i da ne nabrajam druge, dakle, generale, časnike i tako dalje, i obične hrvatske branitelje koji su došli iz hrvatskog iseljeništva, iz sasvim ugodnih života u zapadnom svijetu, odlučili su doći braniti Hrvatsku. Dakle, posebna neispričana priča jest to hrvatsko iseljeništvo, dakle, to njegovo veliko srce, jel, koje je iskazivalo neprekidno, jel, preko 100 godina prema hrvatskoj domovini, a pogotovo kad je to domovini bilo najteže od 90. od 45. do 90. I kad se uđe, jel, u pismohranu, jel, i cijelu produkciju koja postoji u hrvatskom iseljeništvu, dakle, ona je fokusirana na Hrvatsku, jel, i rekao bih sve to jedno veliko hrvatsko srce koje je došlo najviše do izražaja u tom prijelomnom trenutku, dakle, pred prve parlamentarne izbore, a onda još više, dakle, to je eksplodiralo u pozitivnim smislovima, dakle, materijalno, lobističkom i izravnom povratku braniti Hrvatsku, dakle, iz svih dijelova svijeta su došli hrvatski dragovoljci. Tako da je jedna velika, velika nepravda, jel, što i danas, kako idemo prema našem vremenu, zbog te destrukcije, kad se govori o tome da bi demografsku hrvatsku krizu trebalo razvojno i drugačije javljati, zapravo rješavati sa integracijom hrvatskog iseljeništva. O tome sam ja od 2001. do 2006. vodio jedan znanstveni projekt koji se upravo tako zvao i koje je tada finansiralo, ali sramotno, 17.000 kuna godišnje, jel? Da možete tamo kupiti papir, ali meni je bilo drago da prođe projekt, pa integracija između Republike Hrvatske i hrvatskog iseljeništva, gdje sam i napravio jedan model na temelju, dakle, irskih i drugih iskustava, dakle, mediteranskih, koja su nama slična, gdje su mnoge države se revitalizirale zahvaljujući, da ne govorim sad o kulturi i identitetu, dakle, među našim iseljenicima ima iznimno i nevjerovatno bogatih ljudi koji su najbogatiji među bogatim ljudima u zapadnom svijetu. Dakle, i svi oni imaju to veliko hrvatsko srce, a i oni koji imaju manje, htjeli su investirati u Hrvatsku na razne načine, donijeti ta zaista prava poduzetnička iskustva, donijeti ta demokratska iskustva u Hrvatsku. Međutim, strukture koje su okupirale Hrvatsku, koje su naslijeđene iz komunizma, dakle, postavljale su sofisticirane barijere, tako da bi ja mogao sada danima pričati o ljudima koje sam upoznao u iseljeništvu i koji su došli u Hrvatsku sa dijelom svog kapitala, što im se sve ovdje događalo da ih se otjera iz Hrvatske. Međutim, još uvijek postoji to hrvatsko iseljeništvo. Evo, na hrvatskim studijima, primjerice, u Znanstvenom zavodu hrvatskih studija došli su dvije vrsne doktorice. Jedna je došla, doktorice znanosti, dakle, iz Australije i iz Argentine, dakle, iz Južne Amerike, koje su zaljubljene u Hrvatsku i svoj život i karijeru nastavljaju, evo, dajući znanstveni prinos i hrvatskoj znanstvenoj zajednici. Međutim, to je kap u moru, dakle,
recimo krajem 90-ih godina kad smo radili istraživanja, tada internet bio daleko manje razvijen, pa smo htjeli locirati koliko ima u zapadnom svijetu na prestižnim sveučilištima, dakle Hrvata koji su ovdje diplomirali u Hrvatskoj, a morali su otići jer nisu mogli dobiti posao jer su bili nesposobni po komunističkim kriterijima. Dakle, došli smo do preko 700, dakle, najistaknutijih znanstvenika u zapadnom svijetu na najprestižnijim sveučilištima koji su morali, dakle, zapravo goli i bosi otići iz Hrvatske jer eto, nisu bili podobni tom režimu. Ta barijera postoji i sada i danas, je li, i ona dalje melje Hrvatsku ili, rekao bih, dakle, upravljački model, da budem neutralan, neuspješni. Dakle, komunizam, pored zločinstva i svega što govorimo o njemu, je bio jednostavno neuspješan upravljački model koji nije omogućavao elementarne ljudske slobode, elementarno poduzetništvo u političkom, društvenom smislu, gospodarskom smislu. Jel? Dakle, za njih nije postala roba, konkurencija, tržište, nego je sve bilo, dakle, državno dirigirano. Sjetimo se Obrovca, jel, što mladi ne znaju, dakle, investicija po političkim kriterijima gdje osnujete tvornicu i tako dalje, izgradite tvornicu, zaposlite ljudi i onda shvatite da nema sirovina. Jel. Tako da, dakle, iseljeništvo i dan danas postoji spremnost kod tog naraštaja koji danas ima 30-40 godina, rođeni su vani, iznimno bogati, dakle, globalno posluju, međutim u Hrvatsku ne mogu, da bi komunistička naslijeđena struktura i njihovi potomci mogli do zadnje kapi krvi iscijediti Hrvatsku. Ali, profesore, molim vas, jedno veliko srce morate spomenuti, a to su velika srca iz Herceg Bosne koja su stizala i bez kojeg doista ne znam kakav bi bio ishod ovdje u Hrvatskoj, prema kojima smo mi, čini mi se, ovdje u Hrvatskoj i dan danas zapravo nezahvalni. Pa, kad se radi o prostoru Bosne i Hercegovine, dakle, on je kao i Hrvatska domovina Hrvata. Ja? To je potpuno neupitno. I ta tema, ajde, barem donekle istražena. To znači, kad se radi o demografiji, Hrvatska bi već davno bila u kolapsu i prije 90. da nije bilo stalnog, dakle, dolaska života sa prostora Bosne i Hercegovine na prostor Hrvatske. Kako smo i u komunizmu i ranije zapravo bili u istom državnom okviru, dakle i Bosna i Hercegovina, odnosno Hrvati u Bosni i Hercegovini dijelio sudbinu Hrvata u Hrvatskoj, ali nakon 90. godine, zahvaljujući mnogim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine koji su došli kao dragovoljci, a živjeli su u Bosni i Hercegovini braniti Hrvatsku, da ne govorim o onima koji su prije 90. doselili u Hrvatsku i još uvijek su osjećali, dakle, jako emociju prema svom zavičaju u Bosni i Hercegovini. Dakle, isto tako su se među prvima uključili. To je jedna tema koja je prešućena. A da bi se, naime, događala ta dezintegracija, da bi se moglo događati sve ovo loše u Hrvatskoj, bilo je bitno na tom modelu koji je radila i već prije smisla komunistička Jugoslavija, dakle, Hrvatski nacionalni korpus koji je jedinstven, razbiti na tri osnovna dijela, dakle, Hrvatsko iseljeništvo, Hrvati iz BiH i Hrvati u Hrvatskoj, i stvara se to ozračje žešće nego, kažem, 80. godina danas u Hrvatskoj. Dakle, da, Hrvati iz BiH su ti koji su upropastili Hrvatsku. S druge strane, Hrvate u BiH se uvjerava da su nepoželjni u Hrvatskoj, da su manje vrijedni i tako dalje. A oboje ili sve se uvjerava kako je Hrvatsko iseljeništvo nešto najlošije što nam se može dogoditi ako se integrira. Dakle, to je osnovna, dakle, podjela koja se proizvodi u Hrvatskoj, dakle, industrijski, rekao bih, u životu. Ja često, dakle, odem u BiH i to u sve dijelove, dakle, ne samo u Hercegovinu koja je najviše, nažalost, proskribirana. Dakle, odem i u Posavinu, srednju BiH, odem u Tuzlu, odem na Bihačko područje. Dakle, i svuda bih rekao u toj temeljnoj, bazičnoj razini, dakle, nije ubijeno to zajedničko hrvatsko srce. Međutim, proizvodi se taj animozitet i ako on potraje desetljećima, on će sigurno imati negativne učinke. Da bi se, dakle, obesnažilo, jel, Hrvatski nacionalni korpus kao cjelinu, a pogotovo u globalnim uvjetima. Jel, tu nam je posebno poučna Irska ili Izrael, jel, koji imaju slična iskustva i oni su, zahvaljujući tome što nemaju okupiran sustav, što nemaju blokiran sustav sa onima koji zapravo ne žele, emotivno ne žele, dakle, tu zajednicu, prema njoj osjećaju gotovo ništa ili osjećaju uglavnom negativne razaralačke stvari. Dakle, Irska i Izrael su se digli upravo na toj nacionalnoj svjetskoj integraciji koju pospješuje globalizacija kao jedan, rekao bih, infrastruktura koja to omogućuje. Da ne govorim da je Rusija, Kina, velike sile, da svoju današnju moć ili dizajn moći u golemoj mjeri zahvaljuju, dakle, tom integracijskom procesu između matičnih država, dakle, iseljeništva koje je razasuto u ranijim desetljećima diljem svijeta. Profesore, imamo, nažalost, još samo 5 minuta.
Šteta. Ali, da, šteta je. Ali evo jedno pitanje. Znam da ćete ga, na njega lijepo odgovoriti. Odnosno, onako kako zapravo i treba. A to je, je li hrvatski narod u ovom trenutku dovoljno zrel da shvati u kakvom se vremenu nalazimo i protiv čega se borimo? Čini mi se od trenutka kada je usvojena Istanbulska konvencija, čini mi se da i oni koji su, ako su spavali, da su na jednom postali budni i trijezni. Jesu, ali svaki dan ako uzmete medije, recimo uzmete medije stare tjedan dana, toliko je bombardman vijestima, i to je sad, naravno da sad tu bi trebalo dovesti socijalnog psihologa s kojim sam puno radio, puno čitao literature i tako dalje. Dakle, sve se to radi po jednom, rekao bi, modelu, jel, koji je vrhunski znanstveno osmišljen. Jel, čovjek je krhko biće, pogotovo ova siva masa koju imamo u glavi. I ako je bombardirate, kao recimo da naše tijelo bombardirate sa hladnom temperaturom, zna se koja će biti reakcija. Isto tako kad se radi o ljudskom mozgu, jel, svijesti, ljudskom ponašanju. Dakle, ako bombardirate čovjeka određenim informacijama prema nečem što je već eksperimentalno dokazano u raznim pokusima, jel, na velikim uzorcima, bombardirate, dakle, onda dobivate različite reakcije, dakle, razarate stavove najprije, a onda destruirate potpuno ponašanje koje je suprotno tome i cilj je da razbiti tu vrijednosnu matricu koja je temelj i stavova i ponašanja. Tako da dolazi do, rekao bih, razlomljenih osoba. Imate, još uvijek imate očuvane u Hrvatskoj, to pokazuju istraživanja, temeljne vrijednosti, znači zdravlje, obitelj i tako dalje. Dakle, porodica, obitelj, i da ne nabrajam dalje. Dakle, na temelju toga imate stavove vrijednostne o nečemu što se događa oko vas i sukladno tome bi trebalo biti ponašanje. Međutim, kod nas postoji ta divergencija vrijednosti, stavova i ponašanja, što se očituje kad gledamo u strukturi vlasti. Dakle, dovoljno je manipulirati informacijama, ne samo medijima, nego svime što nas okružuje, dakle i ovim znanstvenim govorom, kulturološkim govorom, govorom u obrazovanju, dakle sve ono što predstavlja javni govor, dakle bombardiraju se ljudi i onda zapravo postupaju suprotno od onoga svojih vrijednostnih temelja i svojih nekakvih temeljnih stavova, ide sasvim drugačije ponašanje. Imamo recikliranje zapravo upravljačkih oligarhija za koje nikada ne bi glasali da imamo ravnoteženo stanje u javnom životu. I to treba razumjeti, to treba znati i vratiti se opet, zato naglašavamo, u biblijsku, dakle po djelima ih presuđite. Dakle, svaka osoba koja kandidira za bilo što u Hrvatskoj, iznimno je opasno na najnižoj razini. Dakle, vi imate čovjeka kojem dajete povjerenje u općini da odlučuje, ne znamo, 200, 300 ili nekoliko tisuća ljudi. Dakle, to je zastrašujuće, jel? Ako mu dadete povjerenje. Dakle, dali smo povjerenje da doslovno ubija tu zajednicu na različite načine. A kamoli, jel, kad na vrhovima vlasti, a primjer, jel, Josipovića, Mesića, Milanovića, rekli smo slučajna država, ja njega razumijem, njemu je to zaista slučajna država, jer na temelju svih ovih procjena strukture koje on pripada, ona se nije trebala dogoditi. Ona je za njega slučajna, dok za ono što ste rekli, jel, to srce koje je nosilo Hrvatsku, u kojem smo svjedočili svuda na bojištima u Hrvatskoj, jel, i u Bosni i Hercegovini, dakle, to veliko srce, jel, govori drugačije, da to nije slučajna država, da je to država, jel, i kao jedna emotivna želja, kao jedna zajednica, ali ta država isto tako znači institucije koje će obavljati svoj posao. Jel, jer bez zajedništva, jel, ili bez te nekakve priče, ajmo to tako reći, bez fotoalbuma nema ni jedne obitelji, a pogotovo nema šire zajednice, bila ona zavičajna, bila ona lokalna, regionalna ili nacionalna zajednica, ona mora imati taj svoj identitet, koji naravno sadrži i znanja i tako dalje, ali to znanje je šuplje ukoliko nema te emocije. E, dakle, i tih vrijednosti je upravo taj vrijednosno-emotivni, jel, motivacijski čimbenik je bio rekao bih, demokratsko, jel, nepobjedivo oružje, i to je rijetko da je u suvremenoj povijesti, dakle, duh, doslovno duh u punom smislu riječi, jel, pobjedio materiju, to oružje. Profesore, hvala puno. Evo, vjerujem u hrvatsko srce, vjerujem u instinkt za trenutak, a sad je trenutak, i duboko vjerujem u razum hrvatskog puka. Ovo što smo rekli je zapravo dijagnoza. Lijeke i terapije je vrlo jednostavno, dakle, treba ovo znati i, dakle, po djelima ih presuđujte i, evo, ide serija izbora. Prema tome, oni koji nisu dokazali se djelima, ne riječima, treba ih staviti u hrvatske institucije. Pamet u glavu, točno. Hvala puno. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili s nama ovih sat vremena. Najavljujem jednu emisiju za sljedeći tjedan. Doći će nam netko
tko ima i tko je od uvijek imao veliko srce i instinkt i sve ono najljepše zahvaljujući zapravo čemu smo i opstali i opstajemo i zahvaljujući čemu imamo Hrvatsku državu. Doći će nam netko jako zanimljiv. Vidimo se za tjedan dana.